Još jedanput lijepi pozdrav, dobar dan. Dakle, postoje neke teme koje dolazi vrijeme da ih trebamo otvoriti i bez obzira svaki put kažem onu rečenicu koju vi ponavljate, a to je da naš premijer želi imati teme i ne teme. Jedna od tema koju želimo otvoriti i mislimo da je došlo vrijeme da apsolutno se izmjeni postojeće zakonodavstvo je tema potpomognute oplodnje. Dakle, danas se žene odlučuju djecu imati nakon fakulteta, nakon što u svojim nekakvim zanimanjima i zvanjima odrade određeni posao i naravno kako biološki sat otkucava, odnosno kako sve zajedno su se stvari neke promijenile u društvu, ali ovo se nije promijenilo i sve više se odlučuje na potpomognutu oplodnju. Ono što mi želimo, dakle imamo one okvire za potpomognutu oplodnju koji su medicinski uvjetovana, ali želimo jasno poručiti jedan politički stav. A to je politički stav da potpomognuta oplodnja treba biti dostupna svim ženama, da ona mora biti plaćena od HZZO-a bez obzira na koliko puta se ide na potpomognutu oplodnju i da je potpomognuta oplodnja treba biti dio demografske politike ove zemlje. Mi imamo ograničenje da potpomognutu oplodnju možete do 42 godine. Mi to ograničenje, druge zemlje Europske unije, kad malo vidite, su se odlučile za 50 godina, iako kad je riječ o muškarcima, tad ograničenja u godinama nema. Dakle, ono što ćemo ići sa izmjenom zakona će se odnositi na to da je dostupna svim ženama, da bez obzira da li same žive, da li su u isto spolnoj zajednici ili su u neformalnoj vezi ili su u braku, dakle da je dostupna svima, da nije ograničena s brojem puta koji je, dakle da je plaćena od HZZO-a, a dotaknut ćemo se i dijela koji se odnosi na priziv savjesti, jer u članku imamo i vezano nešto uz priziv savjesti. Priziv savjesti kod nas je zaista dobio pozornost koju treba dobiti jer je to otišlo tamo gdje ne treba. Prema podacima koje smo uspjeli dobiti, 60% primalja je u prizivu savjesti i ne žele porađati žene čiji plod je začet u postupku potpomognute oplodnje. Zaključno, ono što želim naglasiti i za što ćemo se zalagati je sljedeće. Potpomognuta oplodnja je nešto o čemu treba razgovarati, nešto što mora biti dio demografske politike ove zemlje. Potpomognuta oplodnja treba biti svim ženama dostupna, a naravno postoje nekakva medicinska ograničenja za koju oni koji zaista se s tim bave trebaju izdefinirati, ali ono što mi sa razine politike trebamo poručiti svim ženama, bez obzira u kojim uvjetima i kako, da li su u braku, izvan braka ili sami, treba biti dostupna i jednako tako se sa 42 godine bi trebali po uzoru na većinu članica EU povećati tu životnu dob. Evo, hvala lijepo.